Idemo na izlet. Dobrodošli u emisiju Idemo na izlet. Pogledajte naše ovotjedne preporuke. Odlučite li već ovoga vikenda posjetiti Turopolje, jednu od najslikovitijih hrvatskih regija, naići ćete na bogatstvo kulturno-povijesnih spomenika, narodne baštine te očuvanih prirodnih krajolika koji se stalno isprepliću. Kao srce Turopolja razvija se grad Velika Gorica, okružen stoljetnim šumama, rijekom Odrom, Kupom i Savom, jezerima te pitomim Vukomeričkim goricama. Velika Gorica, kao i cijelo Turopolje od Posavine do Vukomeričkih Gorica, idealan je prostor za biciklizam te rekreativno uživanje obitelji s djecom. U slikovitim predjelima koja okružuju Veliku Goricu ništa ne daje naslutiti da je vreva hrvatske metropole udaljena samo 15 km. Blizina zračne luke Zagreb tijekom cijele godine mami mnoge putnike i turiste da u stanci između leta svrate u Veliku Goricu i sprobaju neke od autohtonih turopoljskih jela koje nude velikogorički restorani, potraže osvježenje u kafiću ili pak posjete neko od događanja. Kako biste doživjeli i posjetili sve što ovaj kraj nudi, odaberite neki od brojnih apartmana, prenoćišta ili soba u domaćinstvu gdje ćete na nekoliko koraka od centra grada pronaći povoljan i kvalitetan smještaj. Za dodatnu udobnost tijekom vašeg boravka u Velikoj Gorici izaberite neki od hotela s 4 zvjezdice koji se nalaze u neposrednoj blizini zračne luke Zagreb i uživajte u raznovrsnoj i bogatoj ponudi. Ako želite zaboraviti ubrzani ritam današnjeg načina života, kuće za odmor pravo su mjesto za vas. Na nekoliko kilometara možete pronaći svoju oazu mira usred Turopolja. Ovakav tip smještajnog objekta pružit će vam sve što vam treba da se opustite i uživate kao da ste u vlastitom domu. Odaberite smještaj po vašoj mjeri, a srdačni domaćini rado će podijeliti Veliku Goricu i Turopolje s vama.